Otkud jednoj političarki ušteđevina od 700.000 eura? To se već danima pitaju hrvatski građani i mediji, ali i mediji cijele regije. Ona je Marijana Petir i kaže da je sve što ima plod njezinog 20-godišnjeg rada. Istina, radila je kao saborska zastupnica za plaću veću od 2000 eura. Radila je kao eurozastupnica za plaću veću od 8000 eura. Radila je, kaže, i brojne druge poslove i angažmane. Ali svejedno, toliko koliko je ona uštedjela, običan bi građanin da izdvaja 1000 kuna na mjesec uštedio za svega 438 godina. Ili ajde da uspijete svaki mjesec sa strane staviti 150 eura, uspjeli biste već nakon 359 godina. Kako je to politika postala tako unosan biznis, time se pozabavila Ana Tarcoli i pritom se prisjetila još nekih rekordera među političarima. Svaka osoba zaslužuje da njeno ljudsko dostojanstvo bude poštivano i zaslužuje jedan dan odmora u tjednu. Sudeći po ušteđevini Marijane Petir, ona nije puno odmarala. Čak 700.000 eura, toliko je uspjela skupiti u 20 godina radnog staža. Morat ću proći. Petir je za Jutarnji list rekla da je to zaradila na različitim radnim mjestima koja nisu bila vezana samo uz Europski parlament, gdje je plaća bila 7.000 eura, ili Hrvatski sabor s oko 2.000 eura na mjesec. Rekla je da nema 700, nego 285 jer je kupila stan u gotovini. Ta plaća koju imate je ono da možete pristojno živjeti, ali da možete od toga živjeti luksuzno ne možete i da možete od toga kupovati ono skupe nekretnine ne možete, niti možete bome imati ušteđevinu 700.000 eura, ali kažem, ako žena ima recept, nek nam ga da svima. Da bi uštedjela 700.000 eura, to bi značilo da je iz 20 godina radnog staža svake godine trebala uštedjeti 35.000 eura. To je mjesečno 2.916 eura, a dnevno 97 eura. Ako računamo drukčije, da je recimo svaki mjesec stavljala sa strane 150 eura, da uštedi 700.000, trebalo bi joj 389 godina. Ipak s plaćom političara se može uštedjeti, smatra novinar Marko Repecki. Zarađuju puno i... Imaju plaćene sve dodatne troškove, znači oni imaju velike dodatne privilegije, praktički nemaju nikakvih troškova, plaćeni su im putovanja, plaćena im je prehrana, plaćen im je smještaj avionske karte i naravno da se u takvoj situaciji mogu akumulirati prilično veliki iznosi. Da su nam političari bogati, to nije novost. Imovina sada već bivšeg ministra graditeljstva i njegove supruge procijenjena je na 60 milijuna kuna. Sjećate se, Paladina je bogatiji nego Joe Biden. Ministar vanjskih poslova Grlić Radman ima 5 nekretnina, građevinska zemljišta, BMW. A zbog svojih mnogobrojnih sumnjivih i imovinskoj kartici nepoznatih nekretnina, mora otići Lovro Kuščević. Tada je dao savjet kako se obogatiti do 44. godine života. Kao đak, srednjoškolac, radi najteže poslove na otoku Braču, poput branja levande, otkupa višenja, tako da kao student ima svoj biznis da prodaje na štandovima. Za razliku od 469 kuna koliko Hrvati u prosjeku uštede na mjesec, političari raspolažu većim iznosima. Željko Reiner ima 354.000 eura i 696.000 kuna od povrata nacionalizirane imovine. Gari Cappelli ima 17.500 eura i 347.000 kuna. Tu je i Arsen Bauk, 1.627.000 kuna i 83.000 eura. Sad mala šala. Kolega Arsen Bauk sa najdužim stažem ovdje u Saboru je uštedio značajnu sumu isto. Mislim da se radi čak o nekih 150.000 eura, da su njega to isto pitali. Ali pazite, gospodin Bauk ono glasi za najštedljivijeg saborskog zastupnika. On je sa Brača, znate kako se to kaže, jel? I on je jadan uštedio samo 150.000 eura, tako da mislim da do 700 je jako teško doći. I to je to. Budite štedljivi, berite lavandu i bavite se politikom. 700.000 eura već će doći.